Nama je tu utakmica važna u dinamici osvajanja bodova, želimo zadržati čelnu poziciju i imati dobro ozračje pred sljedeću utakmicu. Momče je dobro trenirala ovaj tjedan. Vjerujemo da smo dobro radili, da smo se dobro pripremili za utakmicu i vjerujemo da će ova utakmica sa Dinamom biti na neki način prekretnica sezone sa jednim pozitivnim rezultatom. Mogu reći da se osjećam jako dobro, spremno. Napokon da sam, mogu reći, tek sad malo nadošao još od one pozdje što sam imao, tako da sam sad na 100% i sigurno da očekujem dobru utakmicu. Osjećam veliku odgovornost jer ovo je prvenstveno moj klub i čiji sam u ovom trenutku trener, sportski direktor, a osim toga i navijač, i osjećam uvijek odgovornost prema ovom klubu, ne samo sad nakon priopćenja predsjednika. Rekao sam i prije sezone da mi je ove sezone cilj nadmašiti prošlo, tako da vodim se tim ciljem, osjećam se dobro, igram, uživam na terenu. Vidjet ćemo u kakvom je stanju Dinamo, ali kao što smo rekli prethodnih tjedana, vrlo je važno naše stanje i mislim da smo u zadnjoj utakmici protiv Varaždina imali dobrih stvari, isto tako loših stvari na kojima smo i ovaj tjedan radili da se poboljšamo, i vjerujem da ćemo pokazati da smo u boljoj formi već sad u nedjelju. Ne znamo kojih 11 će istrčati na teren, ali sigurno da kogod izađe, to je Dinamo i oni će sigurno biti dobri. A mislim da mi ako budemo na 100%, da sigurno možemo izvući bodove iz te utakmice. Moram reći da je ovo 11. utakmica u 40 dana. Danas čekaju još 3 utakmice u sljedećih 9 dana do dugog tjedna. Poslije Šibenika je cijeli tjedan, faktički nemamo utakmicu u tom tjednu. Tako da moramo dobro rasporediti snage da budemo u te utakmice zaista. Teško reći koja je bitnija, jel? Ali bez obzira na to koja će početna 11. sutra izaći na Maksimir, tražit ćemo isključivo dobru igru i naravno potkrijepljenu sa 3 boda.